Tako treba, bit će bolje. Dobro, a ima još uvijek nerešenih problema, danas ćemo malo na njih. Rešit ćemo. Evo, jedan nam je za leđe. Svi plaćamo isto, pa ne dobijamo isto što dobijamo. Danas sam došao u Dubravu, svoj rodnik, kvart, i obišao nekoliko neuralgičnih točaka koje bitno otežavaju život ljudima koji žive u Dubravi. Tako sam bio recimo na prelazu Trnava, dakle prelazu preko željezničke pruge, jer ljudi dnevno gube po pola sata ili više zbog toga što ne mogu proći prugu. A moj prijedlog, koji sam iznio već u svojoj kampanji kao dio svog programa, je da se mora denivelirati pruga od Podsuseda do Sesveta, bilo da se digne na višu razinu, bilo da se ukopa u zemlju, ali nešto se mora napraviti kako bi se život ljudima olakšao i kako bi se grad spojio u jednu funkcionalnu cjelinu. Danas je on, nažalost, prugom podijeljen na sjeverni i južni dio, što mislim da nije dobro. Također, želim upozoriti na problem građana Čulinca. 14.000 djece nema školu koju bi mogli u svom kvartu pohađati, što mislim da je nedopustivo. Planovi za školu postoje, ona je u GUP-u, stalno se mijenja njena lokacija, dakle, relocira se, a nikako da se realizira. To će biti također jedan od važnih projekata koji ja želim u Dubravi započeti i završiti. Imamo i dodatne probleme kao što su navoženje građevinskog otpada, dakle zemlje, šljunka i zelene površine. Primjer je Rankovečka i Lovrakova ulica. To također mislim vrlo brzo sanirati kad postanem gradonačelnik, dakle to mogu i garantirati. Za nas ovdje, kao što vidite, je jedno zdanje koje ne bi smjelo biti takvo, dakle kulturni centar koji nije završen. 20 godina iz raznih razloga on tako zjapi ovdje prazan i ne služi građanima Dubrave. Ono što će sigurno napraviti je potaknuti da taj centar konačno bude završen. Obišao sam i grad mladih, dakle jedno mjesto gdje sam kao klinac koji je pohađao osnovnu školu išao na terensku nastavu, išli smo na razne druge rekreativne i ostale sadržaje za djecu. To je trenutno vrlo zapušteno područje, što je stvarno jedna velika sramota. Grad je obećao 2019. godine sanirati to, sanirati 40 objekata koji tamo postoje i pretvoriti ponovo u jednu žilu kucavicu Dubrave gdje i mladi i odrasli mogu naći sadržaje koje im trebaju. To će također biti jedan od važnih stvari na koje ću se baciti kad postanem gradonačelnik. Spomenuli ste gospodinu Škoru, ako on uđe, nemam ništa protiv njega. Kažem, kao niti protiv jednog drugog kandidata. Jer ne idem u borbu onak politikanski. Idem u borbu sa programom da bi Zagreb učinio bolje. I na tom putu u stvari nije važno ko su protiv kandidata. Jedno što želim od njih da budu konstruktivni u tome što rade i ono što predlažu. Šta kažete na ovaj tajming neslužbene objave njegove kandidature? Kako na to gledate? Pa gledajte, to nije moje da komentiram, to je pitanje političke procjene, političkog talenta osoba koje to rade. Prije toga oni su procijenili da je tako nešto najbolje, da bi dobili očigledno simpatije jednog broja birača. Tako su ih napravili, a sad ćemo vidjeti reakcije građana i građanki Zagreba. Da li su one sigurne za djecu našu koju imamo u gradu i da roditelji budu konačno mirni da je prostor škole ili vrtića siguran ili nije siguran, pa ćemo tražiti alternativne lokacije za djecu. To su prve stvari koje ću odmah isti dan kad dođem u grad napraviti. Tamo gdje laborati postoje, a nisu stavljeni roditeljima na raspolaganje, na uvid, učinit ću i dostupnim roditeljima jer mislim da grad to ne smije tajiti od svojih građana. Grad mislim voditi transparentno, uključujući da roditeljima pokažem ovakve podatke. Neke primjere da utječu na kvalitetu života na negativnu. To je mislim da želim.